Često se pitamo kako pojedinim ljudima sve polazi za rukom, odnosno da svi žele da se druže sa njima, da provode vrijeme zajedno, dok drugi, ništa manje kvalitetni ljudi, u tome imaju manje sreće. Zašto odbijamo ljude oko sebe? Šta je to harizma? Kako se ispoljava kroz gestikulaciju i pokrete tijela? Odgovor je dala psihološkinja Najda Karasalihović-Bulić. Je zaista snažan, kako da kažem, alat za prikupljanje svih informacija oko nas. Mi smo prije svega vizuelna bića i auditorna. Dakle, mi prvo sve dok idemo, čak prikupljamo, dok šetamo, dok bilo što radimo, prvo što radimo je prikupljamo informacije putem naših, znači, vizualnih kontakata, dakle putem naših očiju. Zato je taj prvi kontakt zaista važan. Postoji nekoliko istraživanja, neka govori da je to jednostavno dar, dok drugi govori da je to stečena vještina, ali sigurno da ima osoba koje su rođene s tim, ali to svakako treba i da njeguje, ali i da se to nekako može istrenirati da imamo te osobine harizmi. Da li je istina da se taj prvi utisak koji mi stvaramo u komunikaciji sa drugom osobom stvara u prvih 8 sekundi? Pa jeste, to je neko opće prihvaćeno mišljenje da se stvara od nekih 7 do 10 sekundi, jer kao što sam rekla, putem svih tih naših percepcija mi stvaramo mišljenje, ali također ono što utječe na to jeste naše trenutno raspoloženje i u kojem stanju se nalazimo, i onda to nekako ostane zapečećeno u našem umu i nekako teže se poslije mijenja mišljenje o tome, bilo to negativno ili pozitivno. Harizma jeste od uvijek bila koncept koji se ne može precizno odrediti do kraja, naročito pošto se može tumačiti na najrazličitije načine, a dijelom valjda i to što je uvijek bila mistifikovana.